Martinja je tradicionalna manifestacija kojom se u Grižanama obilježava dan mjesta i blagdan njihovog zaštitnika, Svetog Martina. Mi imamo Svetog Martina kao zaštitnika. To je naša velika, velika stvar i velika ljubav. Ima puno Martina u našem kraju, Martina. Ali ono što je za nas jako važno je to da nas Sveti Martin ipak čuva. Dio bogatog petodnevnog programa u organizaciji turističke zajednice Vinodolske općine i ove godine bila smotra vina lokalnih vinara i vinogradara, 18. u nizu. Mi smo to nazvali ocjenjivanje vina, iako se svi znaju da vino u ovo doba još nije spremno za ocjenjivanje. Međutim, da bi privukli naše proizvođače, vinare i vinogradare, mi smo rekli: ljudi, donesite vino, ove naše ocjene nemojte smatrati preozbiljno, jer vino kao takvo je tek negdje recimo u prvom mjesecu, sredinom prvoga, krajem prvoga mjeseca spremno, kad se već staloži, kad se razbistri i kad je vino vino. Naše stare konobe, naše stare kuće, zapravo ponovo polako i tiho otvaraju one stare podrume. I više ne radimo ni vino po starinski, ni vino po novon, ni vino ovako, ni vino onako, već pokušavamo raditi što je bolje i što je kvalitetnije. Pa sad čak malo i čitamo i učimo, a sve je to pokrenuto zahvaljujući našim Vukovarcima iz Novog Vinodolskog. Odnosno, onim obiteljima koji su čuvali svoje podrume. Evo, ja imam podrum gdje je vino već 100 godina svake godine uzgojeno. U konkurenciji je bilo 30 vina. Gledamo bistroću vina, boju vina, miris vina i naravno okus vina koji donosi najviše bodova. Moram naglasiti da ocjenjujemo, odnosno rangiramo vino rađeno starom tehnologijom, imamo vina koje su rađena novom tehnologijom i imamo kategoriju crnih vina. Vino su kušali i ocjenjivali Zdravko Linarić, Vladimir Budimir, Tomislav Raguž, Martin Mavrić i Zoran Citković. Peteročlani žiri odlučio je da je najbolje vino na starinski način napravio Mate Bruketa, najbolje bijelo vino ima Marin Hreljac, a najbolje crno dvije dame, Katarina i Lucija Kružić. Smotra vina je svake godine ovdje tradicionalna, mi smo inače kućni prijatelji i veliko je to nadmetanje. Nije baš biti lako ovoga, ni prvi, ni treći, ni peti, ni osmi. Uvijek je i ponovo jako za nas zanimljivo to kad pijemo to vino u podrumu ili kad to vino pijemo u nekom društvu većem ili manjem, ali uvijek je to veliko veselje za nas. Ovo su sve domaća vina, manje više sa brajdi, neko ima malo veći vinograd, neko malo manji. Neki možda kupuju grožđe pa rade vina za svoje potrebe, znači to nije nešto profesionalno. Bez obzira na to, predsjednik ocjenjivačkog suda kaže kako su vina iz godine u godinu sve bolja. Naročito u zadnjih nekoliko godina se primjećuje da je kvaliteta porasla. Zašto? Zato jer jedno je, prije godinu, dvije smo uveli praksu čak da naznačimo sa strane vina koje su mu mane. I onda se poslije i diskutiralo o tome i davali se savjeti, imali smo jednog člana enologinju, ja se nešto razumijem u to jer sam radio godinama vino i onda smo im davali savjete i to se primjećuje. Vina su sve bolja i bolja. S time se slaže i crikvenički gradonačelnik koji na smotri sudjeluje od njezinih početaka prije 20 godina. Vino radim kako je moj otac radio i radi sa mnom, naslijedio sam i to. I zasadio sam pre 13 godina vinograd tu u Dolincima. Imam 1200 čokota, znači svoje vino i svake godine se tu ovako družimo i ocjenjujemo vina i mogu reći da bude vrhunskih ovdje. Puno puta ste i pobjedili. Pa jesam, ali tehnologije se toliko popravljaju da vam je to nešto posebno, da stvarno vrlo malo je loših vina. A kako se Martinja u Grižanama slavila nekad, mnogobrojnim posjetiteljima dočarao je pjesnik Mladen Baracujičić i to na Griškoj čakavštini. Svetkovina je bila nigdava crikvi Svetog Martinova Griža koji danas, a mašu je mašil Griški plovan. Va samom mestu prečuda svita je bil veli sajan, po kojem Martinja bila poznata.
Na sajam bi prišli ljudi iz Like, iz Bodulije, iz Crikvenice i iz cele Kirije. Ličani bi na sajam pripeljali krompir, zeli, fermentin, fažol, veli prasi, prašiti za gojit, tulci, to vam je pripravljena odenana bravina za posolit, domaći sir. To bi prodavali našim ljudem ili mijenjali za sol, smokve, rakiju. Dio bogatog programa obilježavanja Martinja u Grižanama bila je i misa u prepunoj župnoj crkvi Svetog Martina. Sveti Martin rođen je 315. godine, a svecem proglašen 370. Najpoznatija priča iz njegovog života dogodila se dok je bio u vojnoj službi, te siromahu po najvećoj zimi dao svoj plašt. Želio je srcem da svjedoči Krista u smislu dubokog jednog milosrđa i to se vidi iz njegovih dijela, a posebno ona poznata glasovita kada je vidio jednog siromaha koji je bio bio je možda i bolestan, možda i promrzo, a on se nije libio kao vojnik jer je bio u vojničkoj službi, dao je pola svoga ogrtača da se on zaogrne i to je, vidite, stvar je tu njegovog srca, jer on je to učinio iz dubokog milosrđa, jer mi Boga ne možemo možda razumjeti. Ne možemo razumjeti ni ovaj svijet u kojem ima toliko patnje, evo, ima i ratova i svega, ali i moram imati jedno povjerenje da to Bog vodi, ali ono što možemo naslijediti kao kod Svetog Martina je to da srcem gledamo na ljude, da imamo milosrđe za njih. Nakon blagoslova mladog vina, mnogobrojne vjernike oduševio je nastup tamburaškog orkestra Konjic iz Slovačke. Zovem se Radoslav Janković i sam voditelj iz tamburaškog orkestra Konjic. Ovo je orkestar iz Slovačke. Svi članovi koji su u njemu su iz hrvatske manjine u Slovačkoj. Ima nas nekih 1800, onih koji su se najavili da su narodnost hrvatska i ako su doseljeni iz kasnijeg vremena, jer mi smo 500 godina prije došli, sve ukupno ima nešto do 3000 Hrvata u Slovačkoj. Priča sa Slovacima je vezana za hostel Karlovac, odnosno Karlovačko dječje odmaralište, budući da je moj prethodnik, profesor Pađan, imao jako, jako dobre i uhodane, da tako kažem, grupe koje su dolazile iz Slovačke. Ja sam imao sreću da sam nastavio njegov posao i taj posao smo razvili do ovih granica, da smo sad u jednim prijateljskim odnosima, generacije su se već izmijenile. Ljudi koji su pred 15 ili 20 godina dolazili kao djeca, to su sad već, da tako kažem, vodiči te nekih novih generacija. Ideja je bila da se drži jezik više i time da se počne svirati. Jer, znate, nama je u Slovačkoj malo manje nazima, malo veća inflacija i tako dalje, ljudi gubu jezik i 500 godina stvarno da se drži neki jezik je teško. U toj ideji je došao moj otac i otac mojega prijatelja, Juricu Masa. Njihova je bila ideja da napravimo jedan orkestar, da djeca sviraju, da se drži tambura, jer glazba i vjera je jedino što nas drži i naš jezik. E tako, bavimo se, u principu sviramo stvari hrvatskog folklora, a i neke moderne ili važnu glazbu. Još boljim odnosima hrvatske manjine u Slovačkoj s rodnim vinodolom doprinjeće i nedavno potpisano pismo namjere. Mi smo htjeli proširiti suradnju, osim te turističke i ugostiteljske ponude koju mi njima pružamo, mi smo htjeli i gospodarski krenuti dalje, zbog toga što već Bribirci imaju jako dobre odnose sa Slovacima,
u turizmu koji je vezan za lovni turizam. Mi bi htjeli ne samo zdravstveni, taj kulturni, nego bi htjeli i gospodarski se povezati na način da radimo u odnosu sve ono što oni mogu ponuditi ovdje za naše gospodarstvo, za našu turističku privredu i obrnuto, da mi ponudimo njima. Zapravo da se jednostavno vežemo na način da i oni dođu kao ulagači ili da dođu kao osobe koje će ovdje kupiti kuću, odnosno da se vrate na svoje ognjište.